260 dana. Toliko je u srpskim koncentracijskim logorima početkom 90. godina prošloga stoljeća sa svojom obitelji proveo tada 10-godišnji Marijan Gubina. Zarobljavanje i kasnija tortura odvijali su se na području Dalja, u podrumima zgrada, ali i na otvorenim površinama, gdje su svi mogli posvjedočiti okrutnosti i mržnji. 260 dana naziv je projekta kojeg Gubina danas, 20 godina kasnije, provodi u znak sjećanja na stradalnike logora. Sam projekt 260 dana se dijeli u dva podprojekta. Jedan je znači knjiga 260 dana, drugi je film koji će se također snimati na ovom području. Međutim, poanta cijelog projekta je puno drugačije prirode. Kada spomenemo logore, kada spomenemo rat, prva asocijacija, znači vraćanje, znači na te teške trenutke, a druga je ta da se potiče jedna mržnja, međutim, projekt 260 dana je nešto suprotno. Sjećanje, ali bez mržnje, moto je Gubininog projekta u sklopu kojeg će svjetlo dana uskoro ugledati autobiografska knjiga. Sama knjiga pisana je kao autobiografija i govori prenosi moje osjećaje u pravilu i te trenutke provedene u tih 260 dana. Međutim, smisao knjige i cijelog tog projekta je pozivanje ljudi, znači na opraštanje, na mir, jer ljudi trebaju jednostavno puno realnije sagledati, znači taj domovinski rat, zašto je se šta desilo, i ne smiju sebi dozvoliti da generaliziraju i da osuđuju cijelu naciju. 14. kolovoza u restoranu Galija u Osijeku predstavit će se knjiga, ali i izložba fotografija ratnih reportera. Gotovo 150 izabranih fotografija iz Osijeka će zatim krenuti na turneju diljem Hrvatske u 26 gradova. U njima će biti predstavljena i Gubinina knjiga. Projekt 260 dana već sada ima veliku podršku. Ja bi izdvojio suorganizatora, to je Hrvatsko društvo logoraša, srpskih koncentracijskih logora. To su znači ljudi iz udruge, to jest predstavnici podružnici ogranaka iz cijele Hrvatske. Oni su podržali projekt i zauzeli mjesto suorganizatora i njima se najviše moram zahvaliti, jer bez njih cijeli projekt ne bi eskalirao i već danas imamo dogovorenih 26 promocija na nivou cijele države, što je uistinu za promociju jedne knjige velika stvar. Samim njihovim sudjelovanjem u organizaciji sigurni smo na svakoj promociji da nigdje neće biti ispod 100 ljudi, a to je za jednu promociju knjige poprilično bitna stvar. Knjiga 260 dana prenosi jasnu poruku svima koji su iz posljednjeg rata izašli kao žrtve. Cilj pisanja moje autobiografije je baš taj da pozovem ljude da ne mrze, da ne generaliziraju, da budu puno realni, jer širenje mržnje ne vodi ka dobrom. Ne vodi ka dobrom, a sebe dajem kao primjer, evo da vide što sam ja prošao, i ako ja ne mrzim i ne osuđujem, mislim da imam pravo pozvati sve ostale da se jednako tako ponašaju. Svi zainteresirani pozvani su na promociju knjige i izložbu fotografija u nedjelju 14. kolovoza u 19 sati u restoran Galija.